Danas vas vodim na moj birthday shooting koji je stvarno onako fenomenalan ispao i jako sam zadovoljan. Radio sam sve u fotosvijetu o kojem ću malo detaljnije kasnije, a sad idemo vidjeti zapravo pripreme. Prvo me moja draga frendica Nives našminkala da još malo izdominira ta šminka i da malo još mi smuta lice kako treba, a finalni rezultat ovoga je ovakav. Iskreno, malo sam si bio onako baš fancy i iskreno paše. Najjača stvar je bila ovo puhanje balona gdje sam dušu ispustio da sve napunim i da sve napuham kako treba, tako da show, ali dobro. Ovdje smo ja i vlasnik studija namještali ove balone jer nisu bili naravno punjeni s helijem, pa smo malo skombinirali da to ispadne kako treba. A finalne rezultate možete naći na mom Instagram profilu gdje je stvarno posao odrađen genijalno. Ako vi želite ovakve fotke i ako ste zainteresirani